Ćosiću, s obzirom na napise posljednjih dana u vezi incidenta pred županijskom upravom, red je da i vi nešto kažete, s obzirom na to da ste prozivani, jel? Pa je, evo, primijetio sam da zadnje dana neki portali prozivaju mene osobno i dovode u vezu sa privođenjem osobe koja je tu uputila ružne riječi, pa i prijetnje meni osobno. Moram reći da nisam nikad nikome uputio nikakav zahtjev za obavijesni razgovor, niti uputio tužbu, ni ništa vezano na taj slučaj. Razgovarao sam i odmah neposredno na tog događaja s policijom koja je došla tu još za vrijeme aktualnog sata, gdje sam dao izjavu koliko je to radnik od specijalnih vozila, da razumijem situaciju, da razumijem, suosjećam s njima i u nekim afektu i nekim teškim, mogu se uputiti teške riječi. Sve ostalo i da ne tražim nikakvu, da kažem, postupanje bilo kako po tome. Ali evo, i meni je bila isto policija jučer i došla je na razgovor 5 minuta i rekli su mi, ne znam da li ima elemenata čak i kaznenog dijela. Ja sam potpisao izjavu zašto, evo, ću danas i tražio sam potvrde dobiti da ja nisam tražio nikakav neki progon ili ne znam ja šta sve ostalo vezano na tu osobu, kako policija postupa i zašto je na takav način i zašto je ta osoba to, ne znam, stavila u medije i htjela prikazati to javnosti. Ja moram reći da to nisam učinio, a ono što sam učinio, učinio sam sve što sam mogao za Đuru Đaković. Već niz godina ja upozoravam za loše stanje, loše poslovanje Đure Đakovića, nažalost baš nisam nalazio na prave sugovornike, pa evo i prošle godine sam u 10. mjesecu kad je Đuro Đaković dobio onu garanciju države od 95 milijuna kuna, značajno se založio i kod ministra Marića koji nije imao adekvatno osiguranje da bi se to ispunilo, ali evo to jamstvo je dalo sa strane Đure Đakovića, znači da li to jamstvo je dalo, nažalost godinu dana poslije toga Đure u sličnoj ili težoj situaciji. Opet sam se zalagao, govorio i na predsjedništvu i u Saboru po pitanju toga i evo prekjučer sam bio zajedno sa ministrom gospodarstva. Bili smo na razgovoru u Ministarstvu obrane gdje su bili predstavnici udruge branitelja specijalnih vozila i predstavnici sindikata kako pomoći Đuri Đakoviću. 2 sata je taj razgovor trajao i mislim da su zaključci pozitivni za Đuru Đakovića, jer tad je rečeno da će plaća biti do kraja ovog tjedna, druga plaća do Božića i da će se iznaći neki financijski aranžman sa poslovnim bankama da se kreditira započeta, odnosno ugovorena proizvodnja i osiguraju plaće za još, koliko mi se čini, 3 mjeseca, znači do travnja. Tako da, evo, svima nama interes da je Đuro, da naš Đuro radi, da on opstane. Naravno da svi moramo dati od sebe onoliko koliko možemo, koliko da kažem, mi koji se bavimo politikom, koji možemo upozoravati, koji možemo pitati kao i oni, ali Đuro Đaković opet ponavlja da ima svoje vlasnike koji o njemu trebaju voditi brigu. Jedna od tih je država i ja nisam tu amnestirao nikoga ni državu i ja pripremajući za taj sastanak od prekuće koji je bio, izvukao sam 12 dokumenata gdje sam ja javno govorio, bilo to u Saboru, bilo to na savjetima za Slavoniju i Baranju, konferencijama za tisak koje sam imao i tako da, evo, moja briga za Đuru je bila konstantna. Zašto ostali nisu dali svoj doprinos da to možda se prije prepozna i da ovakvu situaciju radnice Đure Đakovića ne dođe. Naravno da svi mi i na županijskoj skupštini smo donijeli odnosno na predsjedništvu predloga zaključaka i usvojili u obliku zapisnika da je nama stalo i da mi se osjećamo sa Đurnim radnicima i stalo nam je da Đuro Đaković i dalje živi, da se sačuva radna mjesta, da se sačuva ono, da kažem, ono tehničko, ono materijalno što Đuro Đaković i ta zona posjeduje.